Što je veza između hepatitisa B i humanog virusa imunodeficijencije? Postoje više struke veze između hepatitisa B i virusa humane imunodeficijencije. Oba su virusa koji se prenose razmjenom tjelesnih tekućina. Konkretnije, ove virusne infekcije primarno se šire putem seksualne aktivnosti, dijelaći potkožne igle ili se prenose s majke na dijete tijekom poroda. Pojedinci s imunološkim nedostacima, također su podložni hepatitisu B, a nije neobično da se ljudi istovremeno zaraze hepatitisom B i virusom humane imunodeficijencije. Hepatitis B i virus humane imunodeficijencije utječu i na muškarce, žene i djecu. Istraživanja pokazuju, međutim, da određene skupine češće imaju hepatitis B i virus humane imunodeficijencije nego drugi naime, intravenski korisnici droga, homoseksualni muškarci i pojedince s drugim infekcijama spolno prenosivih bolesti smatraju se populacijama visokog rizika za zarazu hepatitisom B i virusom humane imunodeficijencije. Učinci hepatitisa B i virusa humane imunodeficijencije također se preklapaju. U početku Osoba zaražena bilo kojim virusom vjerojatno neće uopće ostvariti nikakve simptome. Nakon mjesec ili dva, ljudi zaraženi virusom humane imunodeficijencije će početi osjećati simptome kao što su groznica i umor, koji su također simptomi hepatitisa B. Tek nakon svake infekcije, simptomi postaju izrazito različiti. Hepatitis B i virus humane imunodeficijencije su izuzetno zarazni virusi za koje ne postoji lijek. Iako postoji i cijepljenje koje može spriječiti ljude da dobiju hepatitis B, kada se osoba zarazi, malo liječnika može učiniti kako bi liječili bolest. Međutim, s vremenom se većina ljudi potpuno oporavi od infekcije hepatitisom osim ako nisu pogođeni kroničnim oblikom bolesti. Čak i kod kroničnih infekcija, neki ljudi žive desetljećima bez da pokazuju simptome ili pokazuju vrlo blage simptome. Možda je jedna od najvećih veza između hepatitisa B i virusa humane imunodeficijencije tada svaka dijeli visoku stopu ko infekcije s drugom. Dijelomično, to može biti zato što je svaka infekcija sklona istim skupinama visokog rizika. To može biti i zbog sličnosti u prijenosu između dvije infekcije. U Sjedinjenim američkim državama, kao i u drugim dijelovima svijeta, stope koje infekcije visokog hepatitisa i virusa humane imunodeficijencije postoje među intravenskim korisnicima droga. Dok se prosječna osoba može boriti s akutnim slučajem hepatitisa B s odmorom, ishranom i povećanim unosom tekućine, osobe s infekcijom virusom humane imunodeficijencije koje također imaju infekciju hepatitisa često su hospitalizirane, jer infekcije ozbiljnije pogađaju pacijente s virusom humane imunodeficijencije i vjerojatnije je da će biti opasne po život.